Specifično je to što su ekonomske okolnosti u kojima je započela godina bile vrlo negativne i to se odrazilo i na promete na Zagrebačkoj burzi jer se očekivala recesija, ponovno povećanje inflacije i slično. I u principu desio se jedan preobrat, tako da smo do kraja godine vidjeli iznimno visok rast cijena i rast prometa i godina je nekako prošla u natjecanju u veličini prometa između Podravke, Spana i Hrvatske poštanske banke, što prometa, što cijena. Dobili smo nagradu za najveći porast prometa. To je i dobro i loše, zato što je prometa bilo puno jer smo jako rasli. Onda je nakon toga bilo puno prometa jer smo padali, tako da smo ove godine proživjeli cijelu sinusoidu, ali to je uzrokovalo velikim prometom pa smo tako i nagrađeni za to. Ono što me zapravo strašno veseli je da smo ovu nagradu dobili u godini kada smo možda i napravili najveći iskorak prema održivom poslovanju i izvještavanju, a krunu svega toga smo i ostvarili kroz dobivanje ESG ratinga. Strpljenjem očekujemo novu godinu. Nadamo se da će nekakvi pozitivni pomaci koji su se ove godine dogodili na burzi se nastaviti, a nekakav zamah, rekao bi, čak i od strane države koji počinjemo viđati, da će dati dodatan fokus i dodatan poticaj domaćem tržištu. U samoj misiji naše banke je ugrađena odgovornost i transparentnost prema klijentima, dioničarima i cjelokupnoj zajednici. Zbog toga nam je ovo posebno važno i nastavit ćemo kreirati vrijednost za svih s kojima poslujemo i za cjelokupno tržište. Samo jedna rečenica za kraj. Bitno je biti otvoren i spreman učiti od boljih od sebe, a tu prije svega mislim na korporativne i financijske stručnjake iz prakse. Podravka je jedna od dugovječnih dionica na Zagrebačkoj burzi i vjerujem jedna od dionica koja ima možda i najveći broj malih dioničara. Oni drže nešto više od 12% vlasništva i razumijem da su to brojne fizičke osobe koje su u dionicu Podravke uložile svoju ušteđevinu, nekakve zalihe za neke možda ne dobre dane i to nam stvarno predstavlja jednu dodatnu odgovornost. Posebno smo sretni i ponosni što smo dobili danas nagradu, ovo vrijedno priznanje za doprinos razvoju tržišta kapitala. Uključili smo značajan dio novih dionika na tržište. Ja se nadam dali značajan doprinos i razvoju tržišta kapitala, ali i povećanju financijske pismenosti. Zahvaljujem svima koji su prepoznali ove naše napore. To će nam biti motivacija da i dalje nastavimo ostvarivati svoje ambicije u tom kontekstu. Za 2024. godinu zaista želimo veće promete, tome bi moglo doprinijeti neka nova uvrštenja. Tu svakako računamo i na moguće privatizacije, zato što je država još uvijek u vlasništvu vrlo velikih broja kompanija koji bi mogli potencijalno biti dobri izdavatelji, a to bi definitivno promijenilo i sliku korporativnog upravljanja u državnim kompanijama.